Draga braću i sestre, skupili smo se danas ovdje pred ovo ratno sklonište gdje su komunisti ubili i spalili 12 hercegovačkih kraljevaca u Drugom svjetskom ratu. Ovo stratište simbolizira i sva druga poznata i nepoznata stratišta na kojima su ubijena naša braća. Kao zajednica vjernika obratimo se Bogu da se više nikad nešto ovako ne ponovi. Tu se tebi, majko moli, Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Draga braćo i sestre, evo nakon 65 godina, na ovaj dan kad su nasilno istrgnuti životi braće naše ovdje s Brijega, kad je Brijeg iskorijenjen od franjevačke tada nazočnosti, evo danas počinjemo ovu žrtvu Kristovu svetu misu, moleći za njih i u njihovim imenima koja smo upravo čuli, upisana su imena svih naših nevinih žrtava koje Gospodinu prinosimo i molimo njegovo milosrđe. Srcem neumornih hodočasnika, znajući u koga treba staviti nadu, uputili smo se i ovoga 7. veljače ove 2010. ovdje, na naš Brijeg, s neokrnjenom sviješću da je ovdje dragocjeno blago, blago koje je kroz proteklih 65 godina povijesti nadahnjivalo našu hercegovačku, franjevačku provinciju, a s nama i sve ljude dobre volje i željne istine. U istinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, prosim Duha svoga, posveti ove dare, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predamo, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svijetima. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati.
a na ovim prostorima zaista nam je potrebno svjetla da bismo pronašli pravu slobodu. Draga braćo svećenici, iskreno i srdačno vam pozdrav. Hvala vam za dolazak na široki vijek, za sudjelovanje u ovoj svetoj misiji. Predvodite ovo misno slavu. To ste naše pokojne, pokoj vječni daraju Gospodine. Gospodin s vama. Zagovor blažene djevice Marije i svih svetih mučenika blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u